Kada govorimo o manipulacijama koje smo danas slušali od strane govornika HDZ-a, jedna od manipulacija koju je kolegica Mrak-Taritaš jako dobro nazvala onom starom pila naopako je upravo to da su nas čitavo poslijepodne, čitavo veče uvjeravali u to kako su zapravo liječnici koji su se pozvali na priziv savjesti ugroženi. 60% njih koji su se pozvali na priziv savjesti, pazite, oni su ugroženi. I kolegica Petir je o tome govorila, o opasnosti da zapravo nisu žene žrtve koje su prisiljene, govori se tu o padu statistika, ali se nikako ne ubrajaju ovi podaci da žene moraju ići u Brezovicu i da tamo skaču i da Slovenci nam neprekidno govore koliki su ti podaci i što nesretne žene moraju činiti. Ne, te žene nisu žrtve. A zamislite vi, ajmo zamisliti, evo tu ima i doktorica i uvjeren sam da nam možete to ispričati jer su neke kolegice o tome progovorile da pravljenje pobačaja nije naravno njima nikakvo niti zadovoljstvo, niti sreća. U onim bolnicama u kojima nije 100% ginekologa, ginekologinja i sestara i cijelo medicinsko osoblje pod pritiskom HDZ-a koje nije se pozvalo na priziv savjesti, te žene, ti muškarci koji rade pobačaje, zamislite u kakvoj atmosferi oni žive. Ali ne, ovdje se govori o tome da su ugroženi, da su diskriminirani. I vi ste o tome govorili, o diskriminaciji doktora. Potpuno sam razumio. Iako to uopće, taj zakon ne prije, ali jeste vi svjesni, kolegice, da postoji otvorena diskriminacija po zagrebačkim bolnicama prije svega i u mnogim drugim hrvatskim bolnicama, da oni koji rade, oni su stvarno od svih prokazani kao ubojice i one koje to moraju raditi, a postoje druge stvari zbog kojih su one odlučile se i oni da budu ginekolozi. Sve ove najljepše stvari o kojima govorite da pomognu životu i ti ljudi su, jel vi stvarno vjerujete da je neko zamislio a ja ću biti ubojica i ja idem studirati ginekologiju jer ja ću ubijat, takva sam. Jel je to moguće? Jel vi to stvarno vjerujete? Pa ja znam da to ne može niko normalan vjerovati, a to se događa. Događa se jer to su svjedočenja u bolnicama da odjednom kolege po onom mehanizmu koji u nama svima postoji, a to je primordijalni refleks jata. Ono jato kako smo svi bili dok još nismo došli na kopno i koje svi mi, ne samo ljudi, nego sva ljudska bića, prolaze u toj fetalnoj fazi. I to jato od straha je natjeralo tolike doktore da moraju i sve sestre i sve živo u bolnici da moraju se prizivati da moraju izraziti priziv savjesti. Jer su prisiljeni. A oni koji to ne čine, oni su diskriminirani i oni su žrtve i uvjeren sam da ću o tome sve više govoriti. Jer kako to da u Rijeci toga nema u takvom broju, da po Istri nema, da u još nekim dijelovima Hrvatske toga nema, a da u Zagrebu, samo na Svetom Duhu gdje je nesretna žena došla, toliko toga. Međutim, želim samo završiti time. Pita se uvijek koliko je ljudi bilo na trgu. Dosta ih je bilo. Bilo ih je dosta. I u dosta gradova. Zagreb, Pula, Rijeka, Sisak, Split, Šibenik, Osijek, Zadar, Korčula, Bačićeva Korčula. Dosta gradova. I dosta tih ljudi je vrlo jasno reklo, epa, dosta.